koji su plakali, ajme majko, zašto nisam? Zašto nisam kad sam mogao? Zašto nisam kad su mi govorili? Koliko je ovo loše za Bitcoin jutro? Htio sam reći dobro jutro svima, međutim za mnoge je to samo jutro, bez onoga dobro. Htio sam početi sa kavicom, snimiti jedan jako važan video za Shiba Inu. Taj video će vjerojatno morati pričekati poslije ovoga. Što se dogodilo? Što je to sa Bitcoinom? Sa 20.000 dolara u 24 sata, jedan jaki pad dolje, evo sad 18.480, što se događa ljudi moji i da li je ovo jedna prilika za shopping, da li je ovo sada trenutak, kad je ovo, to je to, idemo unutra, kupujemo i postat ćemo milijunaši ili ovo može ići još dolje? E, to je sad ključno pitanje. Ja sam već rekao, ako pratite ovaj kanal, ako ne pratite, naravno, zapratite slobodno crni gumbić, subscribe dolje, ako pratite kriptovalute. Međutim, ako pratite ovaj kanal, znate da sam rekao da kupujem po svim cijenama i nedavno po 17 i nešto, i kad je 22, i 20, i 25, i koliko god, kupujem, jer vjerujem da će Bitcoin ispisati povijest, da će ići jako gore u budućnosti. Međutim, to je samo moje osobno mišljenje. Nije financijski savjet, nije kripto savjet. Međutim, što je to što može još poremetiti cijenu? Kratkoročno, dugoročno. Kad kažem što dugoročno može poremetiti cijenu, recimo, to je sljedeći godinu dana, kažu da se očekuje hiperinflacija u svijetu, da nas čeka možda mega kriza na proljeće, cijela gospodarska situacija u svijetu da je nepovoljna. Svašta se može događati. To je idealno. Ja kažem da je idealno. To je moje osobno mišljenje. Nemojte misliti da je to idealno, što će mnogi upasti u probleme, u nevolje. Za mene je idealno jer imam više vremena za akumuliranje Bitcoina, imam više vremena da na drugim poslovima, da sa svim drugim čim se bavim, mogu zaraditi onoliko koliko mislim da mi treba i da taj novac preusmjerim u Bitcoin po povoljnim cijenama. Za mene su ovo povoljne cijene. Imamo sad 22. 23. će izaći novi podaci da li će Fed podignuti opet kamate Americi. Ako se to dogodi, možemo očekivati još veću recesiju. Može nas povući u globalnu recesiju. Puno se toga događa u svijetu i puno je parametara koji utječu na tržište, na cijene. Međutim, opet se moram vratiti na jedan detalj, samo da vidim imam li marker. Ima marker, sad ću vam nacrtati. Moram se vratiti opet na jedan detalj koji je nevjerojatan. Koji je nevjerojatan detalj i pročitao sam negdje na Twitteru kad je neko rekao nemojte uopće ljude nagovarati na Bitcoin. Nemojte ljudima objašnjavati što je Bitcoin. Nemojte ljudima crtati, pisati, skicirati što Bitcoin donosi u budućnosti. Ljudima samo treba reći sljedeće. Ljudi, educirajte se o novcu, ne o Bitcoinu. Educirajte se o novcu. Naučite sve o povijesti novca. Naučite kako je nastao, kako se mjeri njegova vrijednost, zašto ga tiskaju, koliko ga tiskaju, što se s novcem događa. I kaže, kad naučite što je novac, istinski, što se događa s novcem, e onda ćete shvatiti sve što je Bitcoin. Znači, učite o novcu, a naučit ćete o Bitcoinu. Pazite jedan podatak. Znači, ovo je 100% novca, 100% američkog dolara koji je ikad otisnut. Koji je ikad otisnut. I mi pričamo o tome, 80%, 20, stavit ćemo ovako, nije bitno sam dobro sad pogodio ili nisam. Gledajte ovo, ovo ovdje, ovih 80%, ovih 80% ovdje je u zadnje dvije godine tiskano. Je li vam jasno? Od ukupne količine američkog dolara do 2020. samo ovo ovdje je postojalo. Samo ovaj ovdje komad pice, nazovimo ga. Sve drugo je otisnuto u ove dvije godine. Toliko jako Amerika printa dolare. Strašno. I vi s druge strane imate jedan Bitcoin kojeg je nemoguće printat, nemoguće tiskat. I svako ko nauči što se događa s novcem, svatko tko imalo zagrebe, tu vam ne trebaju fakulteti, tu vam ne trebaju posebna školovanja, posebne obuke, tu vam treba biti jedino normalan u glavi, znat povezati 2 i 2 i shvatiti otprilike što se događa u svijetu. I zato Bitcoin, ne danas do sutra, ako vas zanima sad za 5 minuta da želite duplat svoj novac, onda idite u kazino pa probajte tamo, ja ne znam što drugo da vam kažem. Ali, ako dugoročno razmišljate, Bitcoin je taj, moje osobno mišljenje.
A ovo sada što se dogodilo, ovo je trenutak povijesni za sve one, za sve one koji, za sve one koji su govorili, za sve one koji su se hvatali za glavu, za sve one koji kad je Bitcoin otišao gore do svojih vrhunaca, koji su plakali, ajme majko, zašto nisam kad sam mogao, zašto nisam kad su mi govorili, zašto nisam kad sam, zašto ovo, zašto ono, i sad je cijena tu. Pa evo, sad imate priliku za shopping. Kad kažem sad, to sad se odnosi i na 18.000 dolara Bitcoin i na 22.000 dolara i ako Bog da što ja kažem da padne i na 14-15.000 dolara sa zahvalnosti ću kupiti još, to je ono sad. To znači sad. Ovo su super cijene, dugoročno čekaju nas velike stvari. Ja sam jučer snimio zanimljiv video u koje kriptovalute bi da sam početnik uložio 200 eura, tako da pogledajte taj, imate od jutros jedan shorts video, nije vam došla obavijest, pogledajte, potražite na kanalu, pogledajte druga videa i mi se vidimo uskoro već u idućem.